23. nogometna Liga Zapad došla je ovog vikenda do 24. kola u kojem je jedino Uljanik od istarskih predstavnika upisao pobjedu protiv Naprijed iz Hreljina 1-0 uz napomenu da se dvoboj Buja i Pazinke nije odigrao zbog vremenskih nepogoda. Medulin je teško stradao u Kostreni, tamošnji pomorac zabio je 5 golova u 90 minuta. Pomlađena momčad Rudara odigrala je odličan susret koji je u konačnici otišao na stranu Neha rezultatom 3-2. Lider iz Krka nije propustio uzeti nove bodove, ovog puta pala je Crikvenica s minimalnih 1-0. Konačno, Cres je nakon poraza od brodograditelja u Puli u ovom kolu slavio protiv Kraljevice s 2-0. Na tablici prvenstva ništa se nije promijenilo jer su i Krk i Uljanik upisali pobjede, pa je njihova bodovna razlika i dalje ista. Vinodol slijedi na trećem mjestu s 2 boda manje od Uljanika, ali i utakmicom manje. Nehaj drži četvrtu poziciju s 37 bodova, a slijede ga Pomorac, Rudar, Kraljevica i Naprijed, klubovi koji su se smjestili unutar 3 boda razlike. Pazinka se pozicionirala na 9. mjestu uz 29 bodova, te sada ima 2 boda više od konkurenta iz Buja. Cres je 11. Crikvenica pretposljednja, dok je Medulin zadnja momčad prvenstva. Raković iz Uljanika i dalje prvi na listi strijelaca uz 14 pogodaka, no opasno prijete Tomac na drugom mjestu s golom manje, te Mendrila na trećem mjestu s 2 gola manje. Jelić iz Krka i Juričić iz Rudara na četvrtom su mjestu s 11 postignutih golova ove sezone. U 25. kolo treće nogometne Lige Zapad otvaramo istarskim derbijem u Labinu na Zelenicama, gdje se susreću stari znanci Rudar i gosti iz Buja. Pazinka je prošlog vikenda odmarala i sačuvala snagu za važan susret protiv Cresa, dok će Uljanik pobjedničke bodove tražiti na Verudi protiv Pomorca. Spomenimo i kako je momčac Juga Istre NK Medulin ovog vikenda slobodan. No zato nas u susjednoj županiji očekuju važni dvoboji. Tako će susjedni derbi u Senju odigrati Neha i Crikvenica, Kraljevica će ugostiti Naprijed, dok je derbi kova na rasporedu Novom Vinodolskom gostuje Lider iz Krka. Nakon mini krize u redovima brodograditelja, prošla je utakmica protiv Cresa pokazala da se Puska momčad i dalje ima pravo nadati vrhu prvenstvene tablice. U utakmici protiv Naprijed, trener Saša Kolić tako je izveo ofanzivnu 11-orku kako bi nastavio lov za vodećim Krkom, što mu se u konačnici i isplatilo. Prvu situaciju na utakmici vidimo u 12. minuti, kada Jokić ubacuje iz kornera, a Herman vrlo loše odbija i šalje loptu u novi korner. Upravo iz tog novog kornera, brodograditelji zabijaju gol preko Rojnića nakon kombinacije Batelića-Jokića, Herman još jednom loše postavljen. Prekidi su jedno od važnih oružja Uljanika, a samo 5 minuta kasnije vidimo novi pokušaj iz kornera, Gobo ne uspjeva zahvatiti loptu na željeni način. Nakon pola sata igre, brodograditelji ponovno prijete i to još jednom iz prekida. Jokić je pokazao u prošloj utakmici kako skida paučine, a blizu je tome bio i u ovoj prilici, ovog puta Herman spreman na takav pokušaj. Prvi ozbiljan udarac prema vratima Uljanika gosti su uputili pred kraj poluvremena preko Tomljanovića, no nije to ozbiljno ugrozilo Falatu na vratima domaćih. Nešto konkretniji gosti su bili na otvaranju drugog dijela utakmice kada ne koriste odličnu kontru na polovici Uljanika, Falata i ovog puta na pravom mjestu. Veliku priliku, plavo-bijeli, su imali nakon 6 minuta kada Batelić ubacuje iz kornera na drugu stativu, a Rojnić ne uspjeva pogoditi gol kako je to učinio u prvom poluvremenu. Šansu za bod u ovoj utakmici mogao je gostima donijeti pred kraj utakmice Frigan, no nedostajalo ipak jačine i preciznosti u ovom udarcu. Bilo je to sve od ovog dvoboja na Verudi u 24. kolu treće nogometne Lige Zapad. Već ovog tjedna Uljanik će na svom terenu ugostiti Pomorac u pretposljednjoj utakmici prvenstva, dok će Naprijed otići na još jedno teško gostovanje, ovog puta kod Kraljevice. Kovari su u pomlađenom sastavu s nekoliko juniora stigli u Senj kako bi pokušali uzeti bodove Nehaju. Međutim, Senjani su poznati da na svom terenu rijetko gube bodove, a tako je u konačnici bilo i na ovoj utakmici, unatoč činjenici da su igrači Roberta Paliske potpuno opravdano zaslužili pljesak kako svojih, tako i domaćih navijača za igre prikazane na terenu. No, pogodak smo vidjeli već na samom startu utakmice. Buća je ukrao odbijenu loptu i odlično pogodio malu mrežicu suprotnog kuta za 1-0.
Novu priliku za zeleno-bijele vidimo u nastavku utakmice. Kurtić je pokušaj da izbije loptu završava kod senskog Tomca, a ovaj gađa tik uz vratnicu. Vrlo blizu pogotku, gosti su bili u 10. minuti, odlično dodavanje na drugu stativu, Čenaj kasni i propušta izglednu priliku. No kako igra mlada Rudarova škola vidimo u 37. minuti, kada spomenuti Čenaj koristi kombinaciju na Činović-Rudan i poentira za 1-1. Drugi dio bolje otvaraju Senjani i po jakoj kiši koja je neumoljivo topila teren postižu preko Vukelića, a uz pomoć odbijanca zgoditak za 2-1. Igralo se samo 3 minute, Tomac bježi po desnoj strani i ubacuje oštru loptu, a tamo Bučaj vara obranu žute-crnih i postiže svoj drugi pogodak na utakmici. Nakon točno sat vremena igre, Rudar postiže još jedan gol, a mlado Slabinjana još jednom je pokazalo da pred sobom ima svjetlu budućnost. Kratka kombinatorika, okomiti ulaz prema vratima Nehaja i onda lopta za Bučaja koje smanjuje na 3-2. Bilo je to sve od ove utakmice, častan poraz Rudara koji ne smije strahovati za talentiranu mladost i spoj s iskusnim igračima poput Načinovića, Kurtića i Rudana. Iduće kolo dovodi na Zelenice, ekipu Buja pa ćemo gledati zanimljiv istarski derbi. S druge strane, Neha je ovom pobjedom skočio na 4. mjesto i sada za 3. plasiranim Vinodolom zaostaje samo 2 boda. Već ovog vikenda može se dogoditi novi obrat, a za to im je potrebna pobjeda na svom terenu protiv Crikvenice. Bliži nam se polako kraj 4. nogometne lige skupine Rijeka, a istarski predstavnici prošlog su vikenda u 24. kolu bili polovično uspješni. Tako je Fažanska mladost upisala petardu na svom kontu uz četverostrukog strijelca Nikolu Bodana. Stradala je momčad Otočca. Oslabljene Banjole primile su 8 golova u Omišlju, počasni pogodak zabio je Bičak u 83. minuti utakmice. Ambicije o osvajanju prvenstva ozbiljno su uzdrmale rovinske Kanarince koji su izgubili od Lokomotive, svi golovi pali su u prvih 20 minuta utakmice. Belovršani su zato osvojili važna 3 boda na gostovanju u Gospiću, zabijali su Malo Babić i Serbinov, a završilo je 2:3. Od ostalih susreta izdvojimo remi bez golova u susretu Zameta i Drage, te remi uz jedan gol na svakoj strani između Borca i Klane. Zaključno, lider prvenstva je uz poker golova sladao ekipu Novalje rezultatom 4-2. Porazom Rovinja od Lokomotive te pobjedom protiv Novalje, lider prvenstva napravio je značajan korak prema naslovu prvaka i sada ima 5 bodova više od svog pratitelja. Na 3. mjestu ekipa Belog Vrha s bodom više od Omišlja. 5. mjesto drži Lokomotiva s 39 bodova, a slijede Borac, Otočac i Fažanska mladost koji su se ugurali unutar 2 boda razlike. Novalja je na 9. mjestu, a Banjola i dalje drži 10. poziciju s 26 bodova. Draga ima 23 boda, Klana 21, Gospić 17, a posljednja je momčad ekipa Zameta s 15 bodova. S 25 zgoditaka u dosadašnjem dijelu sezone, Pićuljan iz Lokomotive drži prvo mjesto ispred Antanaskovića iz Velog Vrha, koji je zabio 16 golova. Ahmad Šarbin iz Omišlja postigao je 13 pogodaka, jedan više od svog brata Anasa koji također igra za Omišalj. Tako su braća Šarbini, poznati prvoligaški nogometaši, najbolji strijelci 4. plasiranog Omišlja. Ulazimo u posljednjih 180 minuta prvenstva, a istarski predstavnici imat će važne utakmice. Fažana na gostovanju mora ići na pobjedu protiv Gospića, ne bi li se probila do 6. mjesta tablice, dok je derbi na rasporedu na Tivoliju, susreću se 3. i 2. momčad prvenstva. Obje ekipe moraju ići po 3 boda, Rovinj kako bi se nadao vrhu tablice, a Veli Vrh kako bi uhvatio 2. mjesto. Konačno, Banjole na svom terenu igraju protiv 7. plasiranog Otočca. Od primorsko-goranskih dvoboja spomenimo derbi između Lokomotive i Halubjana koji može odlučiti naslov prvaka. U Novalju kod istoimenog domaćina dolazi Borac, dok će Fenjeraš na gostovanje kod Klane. Kolo zatvaramo zanimljivim dvobojem Drage i Omišlja. Prva županijska liga u Istri ponudila je i ovog vikenda puno pogodaka, njih čak 31, uz 3 pobjede gostiju, 2 pobjede domaćina i 1 remi. Lider prvenstva i u ovom je kolu bio neumoljiv, na pogon Macan Stanića susret je riješen s 3-1 u gostima na Fortinu kod Istre iz Pule. Vižnjanci su zabili Fenjerašu iz Višnjana čak 9 golova, te uz konačnih 3:9 upisali nova 3 boda, a u listu strijelaca se upisalo 9 različitih igrača.
Uz hat-trik Alića, Iskra je u gostima na umjetnoj travi stadiona Valbruna pobijedila Mladost iz Rovinjskog Sela rezultatom 1-4. Jedini remi u ovom je kolu pao na igralištu Grabri, gosti iz Potpična poveli su preko Celića u 48. a rezultat je poravnao Pavić 7 minuta kasnije. Vječni derbi Dela Valkanela odigrali su uz prijenos uživo na ovom YouTube kanalu Domaća Fontana i gosti iz susjednog Vrsara. Jedini strijelac na utakmici bio je Vladišković u 81. minuti, čime je ekipa Vjekoslava Dorčića nastavila lov na naslov prvaka. Zaključno, Žmin je ugostio Rabac, a utakmica je rješena već u prvom poluvremenu. Do kraja susreta upisali smo ukupno 7 golova, od toga jedan na strani gostiju. Ostalo je još 3 kola do kraja prvenstva, a trenutna tablica izgleda ovako. Prvi su i dalje Savi Centini s bodom prednosti ispred Fontane, te 2 boda prednosti ispred Žminja na trećem mjestu. Slijedi Ližnjan, koji je u 21. utakmici skupio 43 boda, isto koliko ima i umak na 5. poziciji. Vrsar je na sredini tablice uz 33 boda, odnosno jednim više od Iskre na 7. mjestu. Istra iz Pule došla je do 23. boda, te sada bježi prvom pratitelju iz Potpična za 3 boda. Mladost i Montić bodovno su se izjednačili, te sada dijele 10. odnosno 11. mjesto. Pretposljednji je Rabac, a posljednja momčad i dalje ekipa iz Višnjana. U Magi je prošlog tjedna bio slobodan, no i u takvoj situaciji nitko nije zaprijetio vodećem Brombari s 18, odnosno drugoplasiranom Jašareviću sa 16 pogodaka. Na trećem mjestu Žminski Žulić, a slijede ga Ljubas iz Ližnjana i Matija Mišan i Smoljanci Sloboda, 2 igrača koja su do sada zabila 14 goditaka. 24. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja otvaramo susretom pretposljednjeg Rabca i drugoplasirane Fontane. Nakon poraza u derbiju, igrači Vrsara na svom će terenu dočekati preporođeni Montić. Sjajna i važna utakmica za obje momčadi očekuje nas na Dubrovi, domaći Potpičan pokušat će zadržati prednost pred Mladosti, no nešto se ipak pita i ekipu Saše Lukmana. Iskra će nakon pobjede prošlog vikenda ovog tjedna dočekati posljednju momčad prvenstva iz Višnjana. Ližnjanci puni samopouzdanja nakon visoke pobjede dočekuju Istru iz Pule, a derbi kola puštamo za kraj. Lider prvenstva i petoplasirani Umag, između kojih je 6 bodova, susreću se u utakmici koja će za obje momčadi biti prekretnica u konačnom poretku. Gledatelji su s nestrpljenjem očekivali poznati derbi Dela Valkanela, koji već tradicionalno dovodi na terenu Fontanu velik broj gledatelja, a pred malim ekranima također se skupio zavidan broj nogometnih fanova ove dvije momčadi. Preko 50 prekršaja, ukupno 7 žutih kartona, 2 crvena kartona, 1 gol i 1 dimna bomba, to je rezime ove utakmice pred kraj natjecateljske sezone. A počelo je prodorom ponajboljeg igrača na utakmici, Roberta Vlizle, koji je udarcem gađao daljnji kut Stipanova gola, no ipak bezuspješno. Uskoro nakon toga prijeti Vrsar, Romić snažno tuče, a Milocani takvu loptu boksa i na taj način otklanja opasnost. Nakon 15 minuta igre, Vlizla ponovno u prilici, Emanuel Šegon dodaje u prostor, no napadača domaćih od gola je dijelilo tek nekoliko centimetara. Odličnu malonogometnu akciju odigrali su Vrsarani 5 minuta kasnije, kombinacija Korace i Davide Dekleve završava u rukama vratara Fontane. Nakon predaha, Fontana bolje otvara susret, Vlizlo ponovno u prilici, no niti ovog puta lopta ne pronalazi put do vratiju Stipanova, kojem upisujemo odličnu paradu. Odmah na drugoj strani priliku upisujemo gostima. Pavišić gađa iz daljine, a lopta završava po sredini vratiju u sigurnom naručju Milocanija. I onda prijelomni trenutak utakmice vidimo u 80. minuti. Pad koncentracije gostujuće obrane mudro koristi Vlizlo koji tuče na nepostavljeni živi zid, Stipanom na pravom mjestu, a odbijanac u mrežu za 1-0 posprema Vladišković. Priliku za poravnanje rezultata dobio je Romić iz slobodnog udarca 8 minuta kasnije, neugodan udarac 30 metara odbija Milocani i tako čuva svoju mrežu. Spomenuti vratar još jednom je bio odlično postavljen pred kraj susreta na pokušaj Poljakovića s ruba 16-terca i to je bila zadnja ozbiljna prilika na susretu. Fontana je tako nastavila pohod na vrh tablice prvenstva i sada s 3 pobjede u nizu puna samopouzdanja gostuje ovog vikenda u Rapcu. S druge strane, Vrsar je upisao 3. poraz u posljednjih 5 utakmica i nažalost ne pokazuje partije iz jesenskog dijela sezone. Priliku za 3 boda ova će momčad tako imati za nekoliko dana protiv Montića na svom terenu. Rino Orbanić ove polusezone uz nekoliko važnih pojačanja posložio ekipu koja slobodno može pucati na viši rang natjecanja. Da je tome doista i tako govori činjenica da je Žminj najbolja domaća momčad prvenstva i trenutno ima 2 boda manje u odnosu na lidera prvenstva.
S druge strane, Rabac dolazi u potrazi za bodovima koji bi mu osigurao i bijeg od neugodne zone ispadanja. Prvi gol na utakmici nažalost nije snimljen, a zabio ga je Pamić u drugoj minuti. Međutim, zato je snimljena ova ljepotica De Souze nekoliko minuta kasnije. Pogledajmo gubitak još jedan put. 18. minuti, blizu gol prilike bio je Damjanić, ali lopta ipak ne pronalazi put do mreže Rapca, nedostajalo je samo nekoliko centimetara. Kada ne može iz blizine, domaća momčad pokušala je iz daljine preko Lepinjice na pravom mjestu novom susretu odličan vratar Rapca. U 34. minuti, nakon odlične malonogometne akcije, lopta se dodaje Krnjusu, a ovaj ne propušta povećati vodstvo na 2-1. Lepinjica se 6 minuta kasnije ponovno našla u prilici, a obrana gostiju imala je sreće jer je lopta završila iznad prečke. U sudačkoj nadoknadi prvog poluvremena plavo-bijeli su izveli korner, a gužvu u kaznenom prostoru Rapca najbolje koristi Damjanić za 3-1. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju gosti, koji su preko Belušića pokušavali smanjiti vodstvo, a dalekometni udarac natjerao je vratara Žminja na fenomenalnu paradu. A to je naravno dodatno motiviralo igrače domaće momčadi, koje u 2 minute veže 2 gola. Prvo je u 63. minuti Krnjus iz odbijanca zabio svoj drugi zgoditak. A potom je Lepinjica povećao na 5-1 u idućem napadu, kada je iskoristio solo prodor po desnoj strani. Rabac se probudio pred kraj susreta, strijelac De Souza vrlo blizu svog drugog pogotka bio je u 85. slobodnog udarca, a lopta prolazi tik uz vratnicu. Žminci su često prijetili preko desne strane, a u takvoj se prilici našao i Damjanić, no mrežu čuva odlično postavljanje gostujućeg vratara. Konačnih Žmin 6, Rabac 1 postavlja upravo Damjanić samo 3 minute kasnije. Bila je ovo 15. pobjeda Žminja u dosadašnjem dijelu sezone, a nastavak lova na vrh tablice tražit će u 25. kolu prvenstva protiv druge momčadi prvenstva. Rabac će u iduća 3 kola morati upisati najmanje 2 pobjede, ne bi li se spasio od ispadanja, a prva prilika za to je ovog tjedna protiv Fontane na svom terenu. Vratimo li se nazad do 10. kola ovog prvenstva, sjetit ćemo se tvrde utakmice koje su potpičani Muntić odigrali na Dumbrovi. Gledatelji su tada svjedočili šahovskoj bitki Roberta Fablea i Denisa Išića, 2 nogometna karizmatika. No u ovom proljetnom dijelu Muntić je neka nova ekipa, pojačana s nekoliko izvrsnih pojedinaca, a u goste im je došao potpičan koji u posljednja 3 susreta ne zna za pobjedu. Uvodnih 10 minuta međusobnog ispitivanja prekinuo je Nerovčić u 11. minuti pokušajem glavom s ruba peterca. 2 minute kasnije zaprijetili su gosti preko fornažara koji lijevom nogom gađa suprotni kut, a pravovremenu reakciju upisujemo crljenici. Nastavili su gosti pritiskati, pa novu šansu kreiraju preko Celića nakon što mu je vratar Muntića poklonio loptu u noge. Zeleni su počeli sve više pritiskati, pa smo do predaha upisali još jednu priliku. Pavić je atraktivno pokušao nakon ubacivanja sa strane, no lopta ne pronalazi put do mreže. Drugi dio utakmice bolje otvaraju gosti. Celić je ovog puta matirao Crljenicu nakon školski odigrane polukontre i ubačaja s lijeve strane terena. Muntić je potom sve karte bacio u napad. 3 minute kasnije Boškin odlično zadnji pas koristi koji izbacuje cijelu obranu potpična, a udarac u konačnici brani Aničić. Ali spomenuti vratar u idućem pokušaju nije uspio spriječiti gol. Paviću upisujemo jedan od najljepših golova ovog kola. Mogao je Muntić potpuno preokrenuti rezultat u 63. minuti, slobodan udarac koji ide pod prečku, Aničić sjajno reagira i čuva rezultat. U 83. minuti gosti su ostali bez Braušića koji je pocrvenio uslijed grubo prekršaja u području podkoljenice i to je bilo sve za ovaj izvještaj. Ostalo je 1-1 rezultat s kojim su obje ekipe istovremeno zadovoljne i nezadovoljne. Iduće kolo tako Muntić odvodi na teško gostovanje u Vrsar, dok će momčad iz Potpična na svom terenu igrati protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Istra iz Pule je nakon 2 pobjede u nizu prošlog vikenda upisala poraz na gostovanju u Umagu, pa se u ovom 23. kolu na svom terenu htjela vratiti utabanim stazama pobjeda. Međutim, stigao je lider koji je na tablici gostovanja, ali i na sveukupnoj tablici prvenstva najbolja momčad s ukupno 15 upisanih pobjeda.
Svoj odličan dan nagovijestio je u 10. minuti Macan Stanić, no u ovoj se situaciji mreža zatresla iz nedozvoljene pozicije, ostaje 0-0. Ali u idućoj je situaciji zato spomenuti napadač pripazio na zaleđe i postigao lijepi pogodak za vodstvo svoje momčadi. Do kraja poluvremena na sredini terena većinom se vodila šahovska bitka dvojice trenera, da bi onda Banović pametnim pozicioniranjem iskoristio nesmotrenost domaće obrane i odveo svoje suigrače na odmor s 2 gola razlike. Drugo poluvrijeme počelo je kako je završilo prvo, ponovno prijeti Banović, ovog puta mreža Mahmutovića ostaje netaknuta. Svoj drugi na ovoj utakmici, a ukupno 8. gol u prvenstvu, Macan Stanić postiže u 50. minuti za veliku prednost od 3 gola. Prvu ozbiljnu šansu na utakmici upisali smo za Istru iz Pule nakon točno sat vremena igre. Tomišić nije imao puno problema s ovim pokušajem. No zato spomenuti vratar nije ništa mogao u 67. minuti, kada džoker s klupe Mateo Tanković lijepo zabija za smanjenje vodstva. Do kraja utakmice mogli su gosti postići i 4. zgoditak preko Pajkovića, koji je ušao 15 minuta ranije u igru, no konačni rezultat se nije promijenio. Ostalo je tako Istra Pula 1, Smoljanci Sloboda 3, čime je lider ostao lider prvenstva, dok je domaćin ostao na 8. mjestu s 3 boda prednosti ispred konkurenta iz Potpična. Sa Vicentini će ovog vikenda imati najvažniju utakmicu prvenstvu, dolazi motivirana ekipa Umaga, koja može potpuno promijeniti sliku na tablici ukupnog poretka u slučaju da se kući vrati s 3 boda. Nošena pozitivnim rezultatom protiv Ližnjana u prošloj utakmici, ekipa Saše Lukmana na umjetnoj travi igrališta Valbruna dočekala je momčad Fatosa Kođe, koja je u posljednja 2 dvoboja do ovoga skupila samo 1 bod. U konačnici je 200 gledatelja mogu gledati sadržajan dvoboj uz ukupno 5 golova. Prvi udarac u okvir za domaćina upisali smo u 22. minuti, težak je pokušao prebaciti za Htilu, no spomenutnog vratara teško je na taj način prevariti. Iskra je najozbiljnije zaprijetila u 40. minuti preko Murtića, koji gađa daljni kut, a lopta prolazi tik uz vratnicu. U prvom poluvremenu upisali smo samo 1 pogodak, a on je došao nakon što je težak srušio Lazarića u svom 16-tercu. Takvu situaciju najbolje koristi Alić, koji svoj momčad na odmor vodi s 1-0. Odmah na početku drugog dijela, domaćin furiozno kreće po izjednačujući pogodak, što mu uspjeva preko Milovana nakon šmekerskog poteza Mehmedagića. Potpuni preokret mogla je mladost upisati u 52. minuti preko Težaka, no nedostalo ipak malo preciznosti. Odmah na drugoj strani prijete gosti. Strijelac Alić najbliže novom pogotku bio je u 58. minuti, ali Arnoš sjajno reagira i brani neugodan udarac. Dvostruka prilika za domaću momčad bila je u 71. minuti. Prvo je vratima Iskre iz daljine zaprijetio Miculinić, a u drugom pokušaju i Mehmedagić, no oba puta sjajno reagira za Htila na vratima Iskre. To je dalo dodatnu snagu gostima, koji preko džokera s klupe Antonija Miletića zabija za novo vodstvo u 76. minuti, asistenciju pišemo Aliću. A kada ne asistira, Alić u pravilu zabija. Tako je bilo i samo 2 minute kasnije u akciji, koja je počela odličnim spuštanjem lopte prema napadaču Iskre, koji ovakve prilike ne propušta realizirati. Konačnih Mladost 1, Iskra 4, hat-trikom u 87. minuti postavlja Alić golom, koji s pravom ulazi u kategoriju za zgoditak tjedna. Mladost je unatoč porazu zadržala 10. poziciju sa 16 bodova, a iza njih se s jednakim brojem bodova nalazi Montić. Želi li bodovno pobjeći ekipi Denisa Išića, Mladost će u idućem kolu morati savladati Potpičan na Dumrovi. Iskra pak vodi borbu za 6. mjesto na tablici s Vrsarom, a blizu tome bit će, ukoliko na svom terenu pobjede u idućem kolu, Fenjiraša iz Višnjana.
Ližnjan je u prošlom kolu propustio uzeti 3 boda protiv Mladosti, pa je s nestrpljenjem očekivao susret u Višnjanu protiv Fenjeraša prvenstva, ne bi li se iskupio svojim navijačima. Domaćin ih je dočekao kao posljednja momčad prvenstva, koja za bodove ne zna još od 14. kola. Rezultat toga bilo je najviše golova ovog vikenda, njih ukupno 12. A počelo je i više nego dobro za zeleno-crne, odlična duga lopta za Banka, koji šalje na drugu stativu, a tamo Bičke i zakucava za vodstvo domaćina. Mreže su mirovale samo 5 minuta, Ližnjanci su konsolidirali svoje redove i zabili preko Ljubasa nakon greške domaće obrane za 1-1. Ali odgovor na to imaju Višnjanci, koji 4 minute poslije ponovno vode, ovog puta Banko svojoj asistenciji dodaje izgoditak iz penala kojeg je skrivio Licardo. Novo iznenačenje uslijedilo je u 37. minuti, ponovno je pogriješila domaća obrana, a takvu priliku koristi u naletu Urošević, koji preciznim udarcem dovodi rezultat u egal. Potpuni preokret režirali su dva strijelca, Ljubas i Urošević, te u konačnici gol namjestili kapetanu Licardu, koji gađa daljni kut za 2:3. Drugi dio utakmice bolje otvaraju gosti. U 50. minuti Jelinić koristi sjajnu dubinsku loptu, gura sam sebe u prostor i zaobilazi Labinjana za 2:4. Nakon što je zabio, Jelinić se odmah 4 minute kasnije upisao u listu asistenata, odlično dodavanje na drugu stativu, iskoristio je Ađić i zatresao mrežu 2:5. Tračak nade, domaćinu donosi u 59. minuti Bičke svojim drugim zgoditkom na utakmici, a Banku pišemo još jednu asistenciju na utakmici. No nadal u pozitivan rezultat ugašena je 5 minuta kasnije, kada Ađić zabija još 2 pogotka. Prvo u 62. fantastičnim lobom vara Labinjana. A potom u 65. minuti utakmice hat-trick zabija nakon još jedne solo akcije Jelinića na lijevoj strani terena. Tri 3:8 u 87. minuti postavlja Ramić, golu je još jednom kumovala nemogućnost domaće obrane da iznese loptu iz svog 16-terca. Konačnih Višnjan 3, Ližnjan 9, u 90. minuti postavlja Benčić, koji opet koristi gužvu u kaznenom prostoru domaćih igrača. Ovom pobjedom Ližnjan je došao do 43. boda, te se uz utakmicu manje nalazi na 4. poziciji, koja mu matematički još uvijek može osigurati titulu prvaka. Priliku za nastavak pozitivnog niza imat će već ovog vikenda na svom terenu protiv Istre iz Pule. Višnjan se s druge strane još uvijek može spasiti od ispadanja, a hoće li to doista i uspjeti, vidjet ćemo u idućem kolu kada igraju Vinežu protiv Iskre Fatosa Hođe. Drugi rang županijskog nogometa donio nam je u 23. kolu prevagu gostima, koji su slavili u 3 dvoboja, dok su ostala 3 susreta završila neodlučnim rezultatom, a jedino je Dajla slavila na domaćem terenu. Petrovija je gostovala u Buzetu i pobjedila s minimalnih 1-0, strijelac odluke bio je u 45. minuti Šabanović. 3-3 završila je uzbudljiva utakmica u Taru, Vižinada je u 3 minute zabila 2 gola i tako uhvatila bod protiv Istre. Vodnjan nastavlja s odličnim partijama, ovog puta je pala momčad Kaštelir Lobinci 2-0, Sić i Marjanović zabili su prvom poluvremenu i tako riješili pitanje pobjednika. Na pogon najboljeg strijelca lige, Andrije Šnura, Marčana je u pominu zabila 5 pogodaka u pobjedi od 5-0. Uzbudljivu utakmicu odigrali su Brtonigla Nova Vas i Arne Peruški, gosti su preko Mihalića osigurali bod doslovno u zadnjim sekundama utakmice.
Isti rezultat završio je i u Svetom Petru u šumi. Štinjanci nisu uspjeli do kraja slomiti otpor Purisa, konačan rezultat 2-2. Zbog vremenskih neprilika, utakmica Dale Kanfanara je otkazana za jučerašnji termin, a domaćin je demolirao goste u utakmici s najviše golova ovog kola i tako zadržao vrh tablice. Dajla je i dalje prva na listi, a Arne Peruški su remijem u ovom kolu dali lideru dodatnu mogućnost za osvajanje prvenstva. Marčana je na trećem mjestu 53 boda, dok je Štinjan četvrti u 48. Bumbari su odlično odradili ovaj proljetni dio polusezone, što im je donijelo peto mjesto, te sada Istri i Stara bježe za 3 boda. Sredina tablice pripada Petrovi i Kanfanaru s 25 bodova, a slijedi Kaštelir Labinci s 23. Puris, Buzet i Brtonigla Nova Vas trenutno su 10. 11. odnosno 12. momčad prvenstva. Pretposljednja je momčad iz Pomina, dok je trenutni Fenjeraš ekipa Vižinade. Zabivši ponovno ovo kola, Andrija Šnur stigao je do nevjerojatnih 42 zgoditka ove sezone. Prometnuo se tako uvjerljivo najboljeg strijelca svih istarskih, županijskih i međužupanijskih liga. Prvi pratitelj je Matošević iz Dajle koji je zabio 24 gola, a slijedi Krčalić također iz Dajle s 22 pogotka. Istra i Stara na četvrtom mjestu dala Maksutija koji je 19 puta tresao protivničke mreže. Treće kolo od kraja, a na rasporedu su zanimljivi dvoboj drugog ranga županijskog natjecanja. Tako će Dajla pa nove bodove protiv Petrovije, dok će Kanfanar ugostiti opasnu momčad Purisa. Na Fortin kod Štinjana dolazi Brtonigla Nova Vas, a drugoplasirana ekipa Arne Peruški igraće protiv pretposljednjih Plomina. Marčanci će nakon uvjerljive pobjede prošlog kola ovog vikenda ugostiti momčad Kaštelir Labinci. Bumbari idu po petu pobjedu u nizu, na njihovom putu stoji Istra i Stara. Konačno, Fenjeraš iz Vižinade igraće za biti ili ne biti protiv 11-plasiranog Buzeta. Zanimljivo je bilo i na sjeveru Istre u najnižem rangu natjecanja. Momjan je gostovao kod momčadi Grožnjan Oprtalj i s 8 komada u mreži domaćina donio kući nova 3 boda. Igrači Mojele nisu otputovali na gostovanje, pa se tako utakmica za zelenim stolom registrirala u korist Livade s rezultatom 3-0. Remijem Babići i Galeba okončeno je 13. kolo, završilo je 2-2, a za konačni egal pogodio je Ivan Fabac. Dinamo i Svete Marije na Krasu nastavio je svoj pohod prema novoj tituli, te je u Marušićima slavio s 0-2 i to uz 2 pogotka ove sezone sjajnog Dražena Vidakovića. S 2 boda prednosti pred Momjanom, Dinamo drži prvu poziciju na tablici, stoga će se pitanje osvajača prvenstva odlučiti u zadnjem kolu već ovog vikenda. Babići će zasigurno završiti kao treća momčad prvenstva, koja trenutno ima 26 bodova. Marušići su trenutno na četvrtoj poziciji uz 19 bodova, 7 više od Galeba i Livada koji imaju po 12 bodova. Pretposljednji je Grožnjan Oprtalj, dok titul Fenjeraša, barem za sada, u svojim nogama ima Mojela sa 6 bodova. Na vrh liste strijelaca skočio je igrač Marušići Ivan Mijatović, koji ima 16 pogodaka u dosadašnjem dijelu sezone, odnosno jedan više od dvostrukog strijelca iz prošlog kola Dražena Vidakovića. Na trećem su mjestu 3 igrača sa po 11 golova, Nesim iz Galeba, Primorac iz Mojele i Reljić iz Dinama. S nestrpljenjem očekujemo ovaj vikend kada ćemo otkriti ko će biti prvak ove sezone u trećem rangu županijskog natjecanja skupine Sjever. Tako će i Momjan i Dinamo morati na svom terenu pobijediti, a protivnici će im biti Marušići, odnosno Babići. Zanimljiv dvoboj nas očekuje i između Galeba i Livade, a kolo zaključuju Mojela i Grožnjan Oprtalj u derbiju Začelja. Pretposljednje kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug obilježeno je uz 24 postignuta gola u 5 susreta, a sve su oči bile uprte u Drozinu gdje je gostovao Valbandon. Gosti su zabili poker golova, a Valdebek je tako matematički osigurao Peroju naslov prvaka. Najviše golova palo je u Viškovićima kraj Koromačna, domaći Cement, pod ko zna koji put ove sezone pokazao se kao neugodan protivnik, ovog puta pala je Raša rezultatom 4-3. Fer i korektnu utakmicu bez jednog kartona odigrali su Galižana i Polet, a momčadi Snašići slavili su s 1-3. U derbiju Začelja Šišanci su pak upisali drugu pobjedu u prvenstvu, stradala je momčad Manjadvorci s 3-1. Zaključno, lider je osvojio 3 boda u visokoj pobjedi od 4-1 protiv Barbana i tako osvojio titulu naslova prvaka.
prvi na tablici završit će momčad Saše Rudana, ostaje nam samo pitanje s koliko bodova. Velika borba za drugo mjesto odlučit će se u idućem kolu, a tu su Valbanon i Valdebek koji imaju 36 bodova. Raša je ostao na četvrtoj poziciji s 33 boda, a slijedi Barban s 26. Polet je na šestom mjestu s 2 boda više od preporođenog cementa. Galižana drži osmu, Manjadvorci devetu, a Šišan posljednju poziciju. Osim titule naslova prvaka, ako se nešto drastično ne promijeni, Perobi u viši rang treba ući i s najboljim strijelcem Nikolom Vučetićem koji je do sada zabio 24 zgoditka. Na drugom je mjestu Valdebekov Širov s 15 pogodaka, te sada ima 2 više od Kruškića iz Valbanona. Dodajmo i da su 12 zgoditaka zabili Kraljević iz Peroja te Mulabdić iz Raše. Valbanon Peroj, derbi posljednje kola u kojem domaćin mora ići na pobjedu i nadati se posrtaju Valdebeka. No, pred njima je težak zadatak jer Peroj, iako osvajač prvenstva, svakako će htjeti okončati sezonu uz nove bodove. Barban i Šišan odigrat će revelnu utakmicu u kojoj niti jedna niti druga momčad nemaju što za izgubiti niti dobiti. Slična situacija je u dvoboju Manjadvorci protiv Galižane, no zato nije u još jednom derbiju onom između Poleta i Cementa. Igra se ne samo za višu poziciju na tablici, već i za prestiž. Konačno, treći derbi očekuje nas u Raši, gostuje Div iz predgrađa Pule u utakmici koja će odgovoriti na pitanje konačnog poretka ove dvije momčadi. Ajmo Pavić, majstore! Evo ga! Bravo!